Dobro jutro, draga crkvo, i dobro jutro, dragi slušatelji, gdje god da se nalazite. Ovaj ćemo se tjedan baviti temom drveća u Bibliji. Danas tema je stablo spoznaje dobra i zla. Postanak 2, 16 i 17 kaže: Jahve Bog zapovjedi čovjeku, sa svakog stabla u vrtu slobodno jedi, ali sa stabla spoznaje dobro i zla da nisi jeo. U onaj dan u koji s njega okusiš, zacijelo ćeš umrijeti. Ovo je riječ Božja. U postanku Bog je Adama i Evu postavio u vrt. Dao im je sve u tom vrtu da se time koriste, da jedu, da obrađuju vrt, no rekao im je da sa drveta spoznaje dobra i zla ne smiju jesti, jer ako s njega budu jeli, zacijelo će umrijeti. Kad pristupamo ovom drvetu, pogrešno je prići i razmišljati koja je važnost i značaj samog drveta, kako je to drvo bilo ili nešto treće. Već drvo kao takvo je u ovom tekstu nasumični element. Veća poanta je ono što Bog govori. Ovo je drvo spoznaje dobra i zla. Bog Adamu i Evi brani da jedu s tog drveta i time im govori da je spoznaja dobra i zla, da je standard koji određuje što je dobro, a što je zlo, taj standard je u Božoj ruci. To ne znači da Adam i Eva nisu mogli razaznati što je dobro, a što je zlo prije nego što su jeli s tog drveta. Njihovo stanje nevinosti nije isključivalo spoznaju o tome što je dobro i što Bog dopušta, a što nije dobro, a što Bog ne dopušta. Jer sam Bog im je dao uputu o tome. Posegnuti za drvetom spoznaje dobra i zla je sam čin pobune protiv Boga. Posegnuti za tim drvetom znači odlučiti u svoje ruke uzeti standard postavljanja dobra i zla. Ne prepuštati to Bogu kojem to jedinome pripada. Kad je zmija rekla Adamu i Evi da će biti poput bogova ako jedu s tog drveta, u jednom smislu ona niti nije lagala, jer jesti s tog drveta znači biti poput Boga, imati uvid u stvari u koje Bog ima. Naravno, Adam i Eva nisu mogli postati poput Boga, jer su oni stvorenje. Samo je jedan Bog, on ih je stvorio, on je stvorio svjetove, ali njihov stav prema Bogu i njihova želja da oni budu kao što je on, jest srž grijeha kojeg su oni počinili. Jest sličan grijeh kojeg je sam đavao počinio kad je poželio biti poput Boga. Drvo spoznaje dobra i zla nije bilo mamac za Adama i Evu, kako bi ih Bog uvukao u to da oni sagriješe, nipošto. Već je ono stajalo kao podsjetnik da su od tajstva i stvari koje su skrivene u Božoj ruci i nisu za stvorenje. A stvorenje je to htjelo prigrabiti za sebe i postati poput Boga. Slušali ste emisiju Jutarnja misao, audio pobožnost koju vam je donijela crkva Radosne vijesti iz Osijeka. Ako vam je bilo korisno, pozivamo vas da nas posjetite osobno ili na našim online mrežama i želimo vam Božji izobilan blagoslov.